Bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti jako finu i jednostavnu pitu sa jagodama. Za ovu pitu kao podloga treba nam prije svega prhko tijesto, pa iz tog razloga idemo prvo pomiješati suhe namirnice koje nam trebaju za prhko tijesto, znači brašno, šećer, vanilin šećer i prašak za pecivo. Pa ćemo sada sve to prvo ovako promiješati i spojiti, sve te suhe namirnice. Dodamo jedno cijelo jaje kako bi se to tijesto lijepo onako spojilo i maslac narezan na manje komadiće. Sada ću to sve fino izraditi u kuhinskom stroju. Vi ako ga nemate možete to naravno napraviti rukama kako bismo ga mogli fino razvaljati i staviti u kalup za pečenje pite. Evo ga, tijesto nam se fino oblikovalo i sada ću puno lakše s njim u stvari raditi ovdje na radnoj površini koju ću samo malo pobrašniti kako se to sve skupa ne bi zalijepilo. Malo uvaljati kompletnu ovu kuglu tijesta, isto tako u brašno. I za početak stisnuti prvo ovako dlanovima kako bismo ga lakše razvaljali. I sada ćemo ga pobrašniti i s gornje strane da nam se ne lijepi da ga razvaljavamo. I sada valjkom za tijesto ga lagano razvući na veličinu kalupa u kojem ćemo pitu peći. U stvari mora biti onak malo veće od tog kalupa, pa ne bi bilo zgore ga imati kalup pri ruci da to izmjerimo. Znači ovako. I sada kada smo ga razvaljali moramo ga premjestiti u ovaj kalup. Znači pažljivo samo. Jako se lako sa tijestom radi, vidite da nemam problema sa prebacivanjem. Znači lijepo ga ovako samo utisnuti. Skroz do rubova. Ja ću vam svakako u opisu dolje videa napisati sastojke koje sam koristila za ovaj recept. I sad, ja obično to radim u kalupu ili četvrtastom ili ovom okruglom kako kad. Znači kalup mora biti do 24 cm promjera jer ako je veći onda jednostavno nećete imati dovoljno sastojaka da ova pita ispadne baš ovako kako će ispasti moja. Pa ćete naravno ako imate veći kalup morati malo pojačati sastojke, ali evo, ako imate opet malo manji kalup onda će pita samo biti malo više, apsolutno to nema veze. Kako bi nam pita u konačnici ljepše izgledala, idemo se malo poigrati sa ovim rubom pa ga ovako malo uz pomoću prstiju oblikovati. Nadjev za ovu našu pitu su naravno jagode, to je sastojak broj 1, osim toga trebaju nam jaja, cijela tri jaja, nešto kiselog vrhnja, nešto šećera, možete također i vanilin šećer u ovom koraku dodati. Za početak znači izmiksamo ta jaja sa šećerom. Tako. Kada ova masa postane, evo vidite ovako, onako pufasta, svjetlo žuta, vrijeme je da dodamo kiselo vrhnje. I sada idemo sve to skupa opet spojiti. Okidoki, preljev nam je gotov. Tako. Ok, idemo sada, znači uzmemo ovu podlogu koju smo formirali. Za ovaj recept treba nam još nekakvih 70 do 80 grama usitnjenih keksa ili piškota, zavisi šta imate doma, koje ćemo posipati sad evo ovako po dnu. Kekse posipavamo iz razloga što radimo pitu sa jagodama koje prilikom termičke obrade vole pustiti dosta svog soka. Evo upravo ovi keksi omogućit će to da se taj sok onako fino stisne i da ne bude sve skupa pregnjecao. Sada su nam na redu jagode. Znači, koristimo od 500 do 600 grama jagoda, ako imate koji gram manje, apsolutno nema veze, ovo je recept koji možete eksperimentirati i modificirati ga. Bitno je samo da su jagode nasjeckane na nešto manje komadiće, jer ako onako ostanu krupne i velike, neće to lijepo izgledati u konačnici kad se pita ispeče. Znači, ovako nasjeckane jagode, sada samo stavimo u ovaj kalup preko keksa koje smo stavili dolje. Znači jagodama sve lijepo ovako popunimo, slobodno si pomozite rukom kako bismo ih fino ovako rasporedili. Skoro smo gotovi, ono što nam sada ide je, ovaj naš preljev koji smo napravili, koji ćemo sada samo ovako lijepo izliti preko jagoda. Vidite kako je to lijepo ispalo, kako se zapjenilo i baš je onako kako treba biti. Sada kada smo to napravili, sve skupo ovako malo protresemo. Nekoliko puta lupimo o podlogu, jednostavno zato da taj preljev onako uđe između svake jagode koju smo stavili unutra. I to je to.
Naša pita s jagodama spremna je za pečenje, peče se u pečnici koja mora biti zagrijana na 180 stupnjeva, a nekakvih 40 minuta. Znači, ovisi kakav kalup imate, kakvu pečnicu imate. Nakon 40 minuta svakako provjerite da li je pita pečena, pa ako nije, slobodno produžite na još nekakvih 10 minuta. Prošlo je 40 minuta od kad smo našu pitu sa jagodama stavili na pečenje i evo je savršena u svom savršenstvu i u svojoj jednostavnosti. Kako sam i rekla na početku, je stvarno jedna jednostavna pita sa jagodama. Ono što sada moramo je nakon pečenja ostaviti da ona ovako malo odstoji, da se prohladi. Poželjno bi bilo da se potpuno ohladi, ako možete toliko izdržati da je ne probate prije. Naime, puno će se ljepše rezati kada se ona ohladi. Znači, završni dodir koji ja volim napraviti sa ovom pitom je, evo, upravo ovo, šećer u prahu, ne previše, tek toliko ovako da ga fino ima. Iako ovo napravite odmah ovako dok je pita još vruća, netom izvađena iz pečnice, onda će se ovaj šećer onako lagano otopiti i pita će biti još slađa. To je to! Ja se nadam, ljudi, da vam se svidi ovaj recept, da ćete iskoristiti sezonu jagoda koja je na vrhuncu, da ćete napraviti ovu pitu i uvjeriti se da je stvarno jednostavna, da je može napraviti baš svatko. To je nekoliko osnovnih namirnica i u čas imate jako fini desert. Naravno, ako vam se svidi ovaj recept, recite mi to u komentarima, stisnite like na ovaj video, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i budite s nama i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!